Najbolji mladi sportaš Našica za 2011. godinu, Dundo, čestitke, svaka čast. Hvala lijepo puno. Sad kad pogledaš nazad na godinu koja je iza tebe, kako bi je ocijenio i kako bi je pogledao? Pa, mislim da s ovom nagradom sam potvrdio ono što sam, za što sam trenirao cijelu ovu godinu i eto, isplatilo se, uspješno je završilo i zahvaljujem se svima. Nadam se da će tako i nastaviti i u buduće. Vjerujem da će ti ovo biti jedan veliki podstrek i za daljnju karijeru. A svakako da hoću, ovo je veliko priznanje za mene i to mi daje više snage, još više snage i motivacije za dalje i potrudit ću se još nešto više. Dobro, uz rukomet ili u školi sve u redu? Pa škola uvijek. Na, prvom na istom mjestu. mislim škola je uvijek na prvom mjestu uz rukomet. Vidjet ćemo kako će to ići i nadam se da ću uspjeti. Hvala ti lijepa, još jednom čestitke. Ništa, hvala vam puno.